glava peta. A kad čuše svi carevi Amorejski, koji bijahu s ovu stranu Jordana k zapadu, i svi carevi Hananski, koji bijahu pokraj mora, da je gospod osušio Jordan pred sinovima Izraelovim dokle prijeđoše, rastopi se srce u njima i nesta u njima junaštva od straha sinova Izraelovih. U to vrijeme reče gospod Jozui, načini oštre nože i obreži opet sinove Izraelove. I načini Jozua oštre nože i obreza sinove Izraelove na brdašcu Aralotu. A ovo je uzrok zašto ih Jozua obreza. Sav narod što iziđe iz Egipta, sve muškinje, svi ljudi vojnici pomriješe u pustinji na putu pošto iziđoše iz Egipta. Jer bješe obrezan sav narod koji iziđe, ali ne obrezaše nikoga u narodu koji se rodi u pustinji na putu pošto iziđoše iz Egipta. Jer četrdeset godina iđah sinovi Izraelovi po pustinji, dokle ne pomrije sav narod, ljudi, vojnici što iziđoše iz Egipta, jer ne slušaše glasa gospodnjega, te im se zakle gospod da im neće dati da vide zemlju za koju se zakleo gospod ocima njihovim, da će nam je dati, zemlju gdje teče mlijeko i med. I na mjesto njihovo podiže sinove njihove. Njih obreza Jozua, jer bijahu neobrezani, jer ih ne obrezaše na putu a kad se sav narod obreza, ostaše na svojem mjestu u okolu, dokle ne ozdraviše. Tada reče gospod Jozui, danas skidoh s vas sramotu egipatsku i prozva se ono mjesto Galgala do današnjega dana. I sinovi Izraelovi, stojeći u okolu u Galgali, slaviše vazam 14. dana onoga mjeseca uveče u polju Jerihonskom i sjutradan poslje vazma jedoše od žita one zemlje hljebove prijesne i zrna pržena isti dan. I presta mana sjutradan, pošto jedoše žita one zemlje, i već više ne imaše mane sinovi Izraelovi, nego jedoše od roda zemlje Hananske one godine. I kad Jozua bijaše kod Jeriha, podiže oči svoje i pogleda, a to čovjek stoji prema njemu s golim mačem u ruci. I pristupi k njemu Jozua i reče mu, jesi li naš ili naših neprijatelja? A on reče, nisam, nego sam vojvoda vojske gospodnje, sada dođoh. A Jozua pade niči se na zemlju i pokloni se i reče mu, što za gospodar moj sluzi svojemu? A vojvoda vojske gospodnje reče Jozui, izuj obuču snogu svojih, jer je mjesto gdje stojiš sveto. I učini Jozua tako.